Draga braći i sestre, dotaknut ćemo danas sva 3 čitanja u ovom bogatstvu Božje riječi koje nam crkva nudi, ne samo na razmišljanje, nego i kao hranu za današnji dan i tjedan koji je pred nama. Čovjek je predivno biće i u sebi nosi mnoštvo bogatstava i uvijek ima trenutaka, što više to bolje, ali ima trenutaka u kojem nas drugi, ali i mi sami sebe iznenadimo pozitivnom reakcijom. Iznenadimo se kako ima dobrih ljudi, kako ima ljudi koji čine dobro i koji reagiraju dobro, koji prepoznaju dobro. A ima, nažalost, opet u svima nama, u svakom čovjeku i one druge strane, onog drugog lica, koji nas uvijek opet poziva i izaziva na čuđenje, ali ono negativno. Pa se pitamo, pa kako to? Pa kako opet? Pa kakav sam to ja? Kakvi su to ljudi? Kamo ide ovaj svijet? Jedna od tih naših negativnih zanimljivosti je da ima ono što nam se, kako bi mi rekli, lovi uha, a ima ono što nam se ne lovi uha. I naravno, da bolje čujemo ono što nam se lovi uha, što nam nekako paše, odgovara. Kao da je Bog baš meni progovorio, ali ne oni dijelovi gdje nas poziva na promjenu, nego tamo gdje nekako imamo osjećaj Božja riječ potvrđuje to kakvi jesmo. I volimo izvući i takve rečenice Svetog pisma, jer nam te pašu. I zanimljivo je da nam se više love uha neke iz Starog zavjeta, koji nam je čak i manje poznat, nego neke Novog zavjeta. Pa recimo u Starom zavjetu, oko za oko, zub za zub, to znaju svi. Možda ne bi znali pronaći, niti reći gdje je to zapisano, ali ima. Dočim novozavjetno, Isusovo rečeno je starima, oko za oko, zub za zub, a ja vam kažem, ne osvećujte se, nego čak i ljubite svoje neprijatelje, to ne ide na muha. I samo onaj dio u Matejevom evanđelju gdje on govori, rečeno je starima, a ja vam kažem, ne paše nam baš, pusti ovo staro, valja staro, valja ono što je rečeno starima. Pa i kad se budu pred Isusom Židovi pozivali na nešto što je Mojsije rekao, mogu to učiniti, kaže im Isus, zbog tvrdoće srca vašega, napisa vam to Mojsije, ne bi tako trebalo biti, nego zbog tvrdoće vašeg srca, i eto on to tako zapisao, ali Božji plan je drugačiji. Pa zatim ima u knjizi proroka Ezekijela jedna rečenica koja glasi, očevi naši jedoše kiselo grožđe, a sinovima trnu zubi. I nama silovito, strahovito paše ta rečenica, jer nam govori da to što smo mi takvi, nedobri, loši, sa svim našim manama, nismo mi krivi. Krivi su naši roditelji, krivi su naši preci, jer mi baštinimo grijehe predaka i mi ispaštamo sad zbog njihovih grijeha. Stoji činjenica da utječemo jedni na druge i da ovisimo jedni o drugima, ali ne stoji činjenica da su drugi sve krivi za nas. I čitava ta rečenica u proroka Ezekijela kaže, hoćete li već jednom prestati govoriti, očevi naši jedoše kiselo grožđe, a sinovima trnu zub. Mi volimo izvući iz konteksta. Pa može netko izvući iz Svetog pisma rečenicu gdje lijepo stoji, nema Boga. Ali cijeli kontekst stoji, bezumnik reče u srcu, nema Boga. I volimo mi to tako, ne samo kad je Sveto pismo u pitanju, nego i mi jedni drugima izvlačiti iz konteksta, okretati vodu na svoj mlin, da postignemo ono što želimo postići. I onda moramo jedni drugima objašnjavati, nisam to tako rekao, nisam to htio reći, izvučeno je iz konteksta. Pune su novine velikih naslova, izvučenih rečenica iz konteksta. Ako poslušamo
video zapis ili audio zapis toga rečenoga nema veze s tim naslovom. Ili ako pročitamo sadržaj članka, naslova uopće unutra nema, ali je izvučeno. I nisu to samo nekakvi novinari možda skloni tome, svi smo mi skloni tome. Samo njihovo je možda vidljivije i ostaje trajno zapisano i zabilježeno. Pa i kad je današnje drugo čitanje u pitanju, kad bismo trebali odgovoriti od današnjeg drugog čitanja, što nam je najviše sjelo u uho i što smo najviše nekako zapamtili, možda svatko iz svojih razloga, jest ono: žene, pokoravajte se svojim muževima. Muževi će to čuti zato jer to paše, vidiš šta piše, što je rečeno, a žene će to zapamtiti jer im ne paše. I izvući ćemo i jedni i drugi rečenicu iz konteksta. I zanimljivo bi bilo koliki su čuli rečenicu prije toga: podložni budite jedni drugima. I tu čak još nije ni točka. Podložni budite jedni drugima u strahu Kristovu. To je onaj temelj. A Sveti Pavao će dalje govoriti o odnosu muža i žene. Za jednog će reći podložite se, ili u nekim drugim prijevodima čak i pokoravajte se. A za muža će reći ljubite. I mi to u našoj grešnoj naravi volimo razdvajati i na grešan način razumijevati. Što je u biblijskom značenju pokoriti se i pokoravati? Jer kaže: žene svojim muževima kao Gospodinu, kao crkva Gospodinu. Na taj način se pokoriti. Nije tu riječ o nikakvom ponižavanju, porobljavanju, nego je riječ o ljubavi. O ljubavi na koju su supružnici pozvani. Na dan vjenčanja ne daju oni različita obećanja. Ne daju. U zarez su ista. Samo imena zamijenjena. U zarez ista. Obećajem ti vjernost, obećajem ti ljubav, obećajem ti poštovanje. Jedno drugom. I tada je brak valjan. Jedno drugome kao Gospodinu. I kaže: ljubite svoje žene kao Krist crkvu. Kakva je to ljubav? Ljubav koja se daruje, ljubav koja se žrtvuje, ljubav koja umire, ljubav koja sebe miče s prvog mjesta. I sjetimo se što Isus govori. Ne govori muž je glava obitelji, muž je važan. Ne govori niti majka je glava obitelji, majka je važna. Govori o važnosti ljubavi supružnika. I reći će, i to nam se opet ne lovi uha, kad su učenici raspravljali o svojim veličinama, tko je prvi, tko je važniji, tko je posljednji, ko želi biti prvi, neka bude posljednji. Neka bude svima sluga. Tu se odražava prvenstvo. Sluga. Sluga. Ljudske veličine su prolazne. Veličina se odražava u ljubavi koja služi. Čak i ne treba reći koja služi, jer ako je ljubav služi. Ljubav koja ne služi nije ljubav. Ljubav koja se ne odriče sebe nije ljubav. Ljubav koja se ne daruje nije ljubav. Ljubav koja ne umire nije ljubav. Ljubav koja drži do svojih potreba i svoje važnosti nije ljubav. Nije ljubav. I zato valja Svetog Pavla danas na taj način razumijeti. Sveti Pavao nije da kao muškarac govori muškarac je važan, nego budite podložni jedni drugima u strahu Kristovu. I cijeli ovaj odnos muža i žene, bračni odnos, zaključuje, nisam imao namjeru govoriti o odnosu muža i žene, nego ja smjeram na Krista i na crkvu, kao što je odnos između muža i žene, odnos predanja i ljubavi, takav je odnos između Krista i crkve. Na taj način se crkva, kao što se žena predaje svojem mužu, tako se crkva predaje Kristu. Kao što se muž predaje svojoj ženi, tako se Krist predaje crkvi. Kao što žena ljubi svoga muža, tako crkva ljubi Krista. Kao što muž ljubi svoju ženu, tako Krist ljubi crkvu. Ne možemo reći
Je li važnija glava ili srce? Važan je sklad obitelji, sklad muža i žene. Kako lijepo kaže Sveti Pavao, citirajući knjigu Postanka, stoga će čovjek ostaviti i oca i majku da prione uza svoju ženu. Njih dvoje bit će jedno tijelo. I zato je predivno govorila današnja zborna molitva. Gospodine, ti nadahnjuješ srca ljudi da isto hoće i za istim teže. Tamo gdje nema tog jedinstva, tu nije Bog prisutan. Tu ulazi onaj koji je razdjelitelj, diabolos. Đavolski je dijeliti se, božansko je jedinstvo i ujedinjenje. I valja uvijek iznova započinjati i obnavljati tu odluku i taj odabir. Ne može se reći ja sam svoje obećanja dao na vjenčanju i to je to. Znamo da naša obećanja su nestalna. Zato i obnavljamo i svoja krsna obećanja. Zato izabrani narod obnavlja savez, jer što svjesno, što nesvjesno krši taj savez. Valja trajno obnavljati savez ljubavi i vjernosti u braku, da se nikad ne uzimate zdravo za gotovo, nego da postajete svjesni dara i darovane i dara primljene ljubavi. Zato i Jošua, ne tako nakon mnogo vremena, nakon što je Mojsije sklopio s narodom i s Bogom savez, valja taj savez obnoviti. Narod je odmakao se od Gospodina i skuplja sva plemena Izraelova u Šekem, sve starješine, glavare, suce i upravitelje njihove i stadoše pred Bogom i kaže Jošua: ako vam se sviđa služiti Gospodinu, onda njega izaberite. Odaberite kome ćete služiti. Ako vam se ne sviđa služiti Gospodinu, služite nekom drugom. Hoćete služiti egipatskim božanstvima, hoćete amorejskim, među kojima ste sada. Biraj, odluči kamo ćeš usmjeriti svoj život. Ja i moj dom služit ćemo Gospodinu. To je naš odabir, to je moj odabir. A vi birajte. Bog, a to Isus govori danas u Evanđelju, ne otima čovjeku slobodu, nego ga uvijek poziva na odabir. Biraj. Hoćete li i vi otići, kaže Isus. Istina se ne mijenja, istina se ne prilagođava, istina ne podilazi. Bog to ne čini. I zato je nepopularan. Primamljivije je istina svijeta koja se prilagođava. I ta istina svijeta, reći će svijet, evoluira. Bog je zaostao i njegove istine. Istina svijeta se razvija. Ne razvija se. Istina svijeta ne ide naprijed. Istina svijeta odlazi natrag. Jer se odmiče od prave Božje istine. Odmiče se od temelja. Odmiče se od stijene na kojoj je sazidan. Svijet će, kako prolazi vrijeme, prilagođavati svoju istinu. Prilagođavati čovjeku da ne bi izgubio čovjeka. A Bog je svjestan tog rizika, ali je svjestan da je istina nepromjenjiva. I zato će reći Isus: ako ćete i vi otići, odite, ali to je istina. To je istina. I mijenjale su se i mijenjat će se kroz povijest i sistemi i ideologije. Neke s namjerom da unište sve što je Božje i nema ih više. Proći će i ove. Svijet se mijenja. Mijena svijeta je prolazna. Božja istina je neprolazna. I Petar je to prepoznao i rekao: kome da idemo? Kome da vjerujemo ako nećemo tebi? Ti imaš riječi vječnoga života. Ti jedini možeš nahraniti moj život. Jedini ti si temelj, nema drugoga. I na nama je, hoćemo li zajedno s Petrom to prepoznati? Ili ćemo reći Isusu: Isuse, tvoja riječ je tvrda, ti si zahtjevan. Jest, ljubav je zahtjevna. Ljubav traži. Ljubav traži. Ali je ljubav jedini pravi temelj života. Možemo staviti u usta lizaljku i uživati u njezinoj slatkoći. Ne treba ništa činiti. Sama se topi u ustima, ali to ne hrani. Pravu hranu valja žvakati. Valja žvakati, valja se njome nahraniti. To je hrana koja ispunja životom. Dobra hrana nije uvijek ono što je slatko. Isus nas poziva da prepoznamo što je prava hrana mog života. Da odaberemo.
Ne možemo sjediti na dvije stolice. Ne možemo biti ljudi svijeta i Božji ljudi. Jer se svijet odmakao od Boga. Đavao želi unijeti nemir u čovjekovo srce i nudit će čovjeku neke svoje istine. Ne čak ni istine svijeta, nego svijet prihvaća ili čovjek u tom svijetu, ili đavolsku istinu, ili Božju istinu. Prve stranice Biblije govore o čovjekovom odabiru. Najprije odabrao Boga, a onda kad mu đavao nudi nešto primamljivo, zavodnik, Bog ne zavodi. Bog govori istinu kakva jest i zato je neprivlačna. Isus govori, ako krenete ovim putem, čeka vas križ, čeka vas žrtva, čeka vas umiranje, čeka vas trpljenje. Tko će ići za takvom istinom? Radije će za istinom, bit će vam dobro, bit ćete kao bogovi, otvorit će vam se oči. I vidje čovjek da je primamljivo. Bog ne mami. Bog govori istinu. Jer ljubav je istina. Ljubav nije zavođenje, ljubav je istina. Možda nam i jest Božja riječ ponekad tvrda. Možda i mi na Boga mrmljamo jer nam ne daje ono što ga molimo. A osjećamo potrebu da nam to treba što ga molimo. I mislimo da je za naše dobro. A Bog kao dobri otac daje nam nešto drugo. Mi mrmljamo, nisam te to tražio, ne trebam to, daj mi ovo, to mi treba. Volio bih da nam se otvore oči, da smo tada poput djeteta koje mrmlja na svojeg roditelja, jer mu daje nešto što ga ne pita, što ne želi čak. Ali Bog nam želi dobro. Njegove riječi duh su i život. Život. I život bira i poziva nas i danas Bog. Biraj život, biraj Božju stranu, biraj Božju riječ, ma koliko bila teška, možda ponekad i gorka, ali to je riječ života. Usadi u svoj život i neka bude temelj života svakog od nas.